ispunio sve namjesti vaše. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Milost i mir Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braće i sestre, dragi mladenci, Ante i Josipa, sad je ovaj trenutak radosti, sreće. Iako je uče svima, molimo danas da nas Božja ljubav obuhvati, da Bog zaista bude dio nas, da bude dio ove nove obitelji, koji danas Bog zajedno posvetiti između Ante i Josipa. Polazite u život. Stojite na oltaru. Jučer smo slavili svetog tijela, presvetog tijela i krvi Gospodine. Jučer smo slavili veliku tajnu. Tajnu na kojoj čovjek može svoj život vidjeti. Na ovom mjestu može se čovjek iskupiti, spasiti, blagujući njegovo presveto tijelo. A vidite da danas učinite. I da bi danas zajedno mogli proslaviti evo, vašu Božju ljubav, i ja i mi pred Bogom i crkvom priznajmo svoje slabosti i grijehe, kajmo se, molimo ga za oproštenje. Ispovijedamo se. Bogu svemogućemu, i vama, braće i sestre, da se griješi odnovno, miši svoje riječi u našem prosta, moj grijeh, moj grijeh, moj veliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas na djecu, sve rađe i svijete, i vas, braće i sestre, da se molite za mene, Gospodine Bože, smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam sve naše grijehe i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomožimo se. Bože, ti si ženu posvetio tako uzvišenim otajstvom, da ona označuje vezu Krista i crkve. Molimo te da ovi zaručnici, Ante i Josipa, koji života podale sa strane našeg svjerovog primanja, po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s tobom živi i kralje u jedinstvu ka svetoga Bog, osve vijeke njegova. Amen. Dragi mladenci, dragi rodite, dragi prijatelji, preko zaista ona vesela, sretan dan, da radost, ljubav, prijateljstva. Bit će vas večeras sigurno duplo dobro u ovome, ću vas danas voliti. Vrata neki su doći ovdje, poći, neći, oči. Vjerojatno je ostana, bit će to na pivu, ali ja sam oni koji su došli prije Boga se pomisli da sva zaista proslave jer ako su otišli večera stolje da tako na svoje dubije da budu malo sva da se napiju napravim da reći a vjerujte mi koji su došli da su ovdje na ovu svijetu misli na Boga za njih molite da njima koma Bog da ljubav i radost i mira i vode vjerujte da su došli iz ljubavi i prijateljstva i roditelji i prijatelji i neka tako bude. Ante i Josipa, govorili danas, glava Boga, poznate se odavno sigurno. Toliko je bilo vjerojatno i ljubava i trzavica i svega onoga, ali vjerujem da se tog godinama rješavali i ljudi bi se na radimo i rješavali, rekli i opet možemo biti jedno, jedno. Malo bi ja sad ovdje to sranje i sošao, ušao tamo u salu, to mi ide tamo stara na tijelom iz kolara, kada mu ona vraća šiša, ja tamo pobijem, gdje je šeće malo pao, nađe tri sestice, na jednoj Josipa i Ante, ako zagrijem na jesmi šeši, Ante se zemljen, na drugoj Josipa i Ante. Stavio ja gdje se malo izvodilo, da se vlazi malo toliko da se crzu, ali kao što danas vidite u Šubadicu, na njoj pišu, piše Josipa i Ante. To je jedna mala srca. Fiko je nekoliko prakno, ja sam vidio. Ja koji dajte i za mene,
pita u jednu. Eto sad posjećaš i slučaš u Arama, ali ovo je samotan ovaj papir i najmijem više Josipa i Mate. Jedna mala srta, nakon drugoj je tu bilo, još sam se to da vidim u kome braku, i koje zavljaju Josip i Šeši, gdje smo ovi glavu uzvali od lijeta. Sad vidite, daj Bože na takvu vijeku. Vas dvoje danas idete novi život. Još smo ne više čavati. Ne, samo da si ja. Ja sam ali, odbudla se davno, što je davno želim. Da bude odbojiteljica i odbojiteljica. I pođi na nas tim putem. Vidite do čega je svijet došao. Kako je vam nekako svima moli? Nemo svima to treba se. Nemo svima. Prekrije sam bio za sveti čovjeku našim izvodan. Živio 56 godina u 60 godina. Zove me koji treba nešto, vidit ćemo nešto, da ćemo pomoći za kak ulaviti. Sjedili smo na kolokom, ja tada kolokom, zarad samo sam. Sjedili smo tu malo pričali. Kaži mi je tvrka moja život, jedna velika provalija. Imao sam u životu sve. Imao sam novac, kako sam držao najviši u kafeteriju i zemlji, ne znam sve sve. Ima sina za Kruševjanku, koja je ovdje kada se na kuku se odsvodila. I kaži, nadam se sam od svog sinu, da će se oženiti, da će imati nada čemu vidjeti predstavno u svojoj ruki. Sin je sada direktor aerodroma Most. Kaži, vidjeti da se jedan peče došao u njegovu stan, kućan, kada smo vidjeli ovdje i dvojica, ta njegov svijet i bagre, dobro 50 godina, sagrali se u ovoj dobroj kare, moja djoka, meni je cilj, moj svijet. Ulagali, škola, ovo, ono, kad se nadao se ima nekome radovati, da će očekivati u svoj djeti kad ima kuće, tako me zražavao kad je moj svijet probao. Samo sad kad je mi na našem selu djeti, napravio sam sebi grobu za mene i a ja vam ne znam. A ja vam to moram dobri. Vas dvoje idete na razvani se vrede vese. Bog vam je dao što. Dao je radost. Dao je ono. Vidite ko su svijeti događali. Budite roditelji pročani glina. Ima kada jedna volika za činaša. Budite roditelji pročani glina. Kaže još, ovo je vidjeli sinove sinova svojih i dosjeći samo ženje. Ja vam to želim, a vjerujem da i vaši roditelji kojima se često putaju samo tada. Čekaj mi se. Ali Bogu hvala, imat će radovatne srce, gledaj, gledajte se. Imaš majka, majka jesi i radiješ se, još da nam je dobro ženu ja gledam. Ako to znači da čini. Govorim ja prijateljski pratnik, sam sam živio, družio se, bio sam u 10 godina. Želim da vaše zajedničko, vaša kluba, zajedničko bude, evo, putokaz, mnogih mladima koji nažalost su želi krenuti krivi putem. Nažalost ima i ljudima koji su krenuli krivi putem. Počeli smo se konvencije i kuda dalje. A ima i ljudima, ja sam. I ovdje, od vas, ima je prošlo pojedu da ima u svega. Pa Bože, moj glava ne zavljaju da to smisli kad meni ne znaš šta će biti. Najbolje je više. A ne pređuje što da ne znaš. A vas to je. Dajte mi se. Pokušajte da vas je zaista jedna vlačna
iskrcati nas, pozite, Krista imate kao komentara. A ne možete dopustiti da drugi bogovi vode. Drugi bogovi, neko će nam Boga u novcu, neko nešto drugom, vas dvoje imate Krista za svoga komentara. Onaj koji je i na kornu i onaj koji je gdje je motor. A motor je vaše srce. Ako se od njega udaljite, ako dajte nekome drugome da bolje popravljamo onaj motor koji vas u životu vodi, sigurno da je motor brzo biti priđen. Nego pokušajte Kristu dopustiti da vas on vodi. A vas da je gledajte ono četvrta priđen. Cijelite, cijelite, imate cijelite. Ne možete ti vas voditi. Možete se vi to ne počinati. Kad je sve kao je oni vesti. Kad će koji je voditi oni imati? Sve kao je voditi. I čekaj kad je došla sve kriva. Došla kad je sve kriva, sve kriva. Ne bi se sve kriva, sve kriva i sve kriva i tako. A ne bi se kada je prijeće u išta kad je došla. Nije višta, nije višta, nije se kada je sam jasno. Vas voditi. Imate svoju živicu, Bogu hvala, dobri, zdravi još, nemojte ih zaboraviti. I kad im bude najteže, nemojte ih ostaviti. A vi znate što se danas u ljudima zaboravite. Kad dođe u vaš danas u nama, pa vidim sve te slučaje, zavodite duša moja. Imaju sve, a nemaju ništa. Ostavite, napušteni, nemojte vi da li su vam život, da li su vam ljubav, da li su vam sve što otac, majka, mogu da su vam djeti. Ja sam zato pokušajte biti zaista vas dvoje jedno, kao što je vaš porac. Kao što je vaš porac. Ako se vaš porac se raspravi, to se će ja to izgledati. Ako se raz krasnili i voditi se, ona će izgubiti i stopiti se od toga nemaći. Budite samotani u ljubav i prijateljstvo. I ništa vas više neće moći ubaciti u nervi vrlo u prijateljstvo. Ja vam od toga zaista želim poslati najbolju Bogu poslati vas, vašu mladost, vašu ljubav. Amen. A sada ćemo izgubiti. Amen. Predragi, došli ste ovaj crkve i tom da preslupenikom crkve da zajedno gospodin za tebom i vaš ljubav svojim i vekatom u ljubav Hristovi noma nosiva. On vas reći posvijeti krištenje. Sad će vas Boga mi objeviti osobnih sakramenta. Da očuvate, traje uzajanu vjernost, uzmijete nas i ostale dražne budućnosti. Stoga vas na crkvom pita o vašoj namisli. Ante i Josip, jeste vama došli bez Krista? Da potpuno slobodno stupite ženu. Jesam. Jeste li spremni da se obratite u svega svog života uzajemno ljubite i štijeva? Jesam. Jeste li spremni s ljubav da vidim kad jesu dalje u zakonu Krista i njegove crkve? Kad se zakonu pravno mi sklopiti svijeti ženbeni savjez, pružite jednu desnu ruku, te predlogom crkvu izrazite se od ženu. Ja, Ante, uzimam tebe Josipa za svoju ženu, veća vam vijednost, u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoje. Ja, Josipa, uzimam tebe Ante za svoga muža i obećavam vam vijednost, u dobru i u zlu, u zdravlju i bolesti. Ljubit ću te i poštovati u sve dane života svoje. Stavite desnu ruku na rastrijeo, te svoju prilogu potvrdite zagrožnom. Tako mi pomaga Bog, blažena Djevica Marija, svi svijeci Božici. Tako mi pomaga Bog, blažena Djevica Marija i svi svijeci Božici. Gospodin vam bio dobrostni potvrdio privolu što je pred crkvom očitala ste, ispunio vas svojim blagoslovom što Bog združi čovjek neka ne rastavlja.
Blagoslovio Gospodin ove prstene, što će ih jedno drugome predati znak ljubavi i vjernosti. Josipa primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Nasređeno sa svetom misom, običaj je i ovdje i svakaj da se zavijeni vjenčanje, to su da to je crkva, vidite se radi, kad imate za nečokoladice, ali i žice, priba za to za se. Pa evo, košare su vam tu, ja vam rekao šaljiti, košare su sveće. Još tu kraj tebe blizu da
čuješ, ja znam svaku riječ moje molitve, bez obzira koliko daleko sam, ti si vjeran i uvijek riječima istine nadu mi daš, osjećam dodir tvoj, koliko te volim ti najbolje znaš, i na tvojim rukama, na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban, jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek, jer ti si predivan Bog. Na, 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 na. Jer ti si predivan Bog. Evo me jednom još tu kraj tebe blizu, da čuješ, da znam sve. Koliko mi značiš, ti najbolje znaš, i na tvojim rukama, na tvojim rukama ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban, jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek, jer ti si ja. Ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban, jedino želim u tvojoj ostati za uvijek, jer ti si predivan Bog, jer ti si predivan. Ja ću otvoriti srce i reći